sliku i fotografije to, pa ću ja samo njega zamoliti da ukratko se on obrati i da kaže što ga je ponukalo za taj vjerojatno poklon gradu Koprivnici. Lijep pozdrav svima i prije svega zahvaljujem što ste primili donaciju, jer meni kao slikaru je osobna čast da slika bude trajno izložena na ovom mjestu. Obzirom da volim raditi velike formate, kuć s njima, jer ja ih narolam, pospremam i onda ih nemam priliku vidjeti. Mislim da nadam se da ste vi zadovoljni da će a ako se ukaže još prilika ili potreba, postoji naravno mogućnost da i još neko djelo doniram. Uglavnom sam slikar sam Koprivnički veduta, između ostalog, tako da i pripremi su i druge vedute, druge vizure, tako da toga ima. Tako, još jednom, hvala vam lijepo. Ja zahvaljujem u ime grada Koprivnice, gradskog vijeća i gradske uprave i ako budete imali prilike pratiti sjednice vijeća, uvijek ćete moći baciti pogled na vašu sliku. A sad predlažem da krenemo na 19. sjednicu gradskog vijeća. Prije samog početka samo da vas upozorim, na stolove ste dobili pločice, svaki ponaosob, da ne bi bilo zbrke oko dizanja ruku u buduće. Znači, zelena je za, kad glasate za, crvena je protiv, suzdržana je žuta, a plava ima dve oznake, s jedne strane replika, odnosno odgovor na repliku, pa vas molim da to koristite, da bit će to lakše pratiti. U slučaju kad se radi o pitanjima i predlozima, slobodno dižete zelenu pločicu, pa ću ja vidjeti. Evo. Sad... Dobro. Evo, ja pozdravljam sve naše vijećnike gradskog vijeća, gradonačelnik Vesna Žiližnjak i zamjenike, zapovjednika javne vatrogasne postave, predstavnika vatrogasne zajednice, direktora turističke zajednice, ravnateljicu gradskog društva Crvenog križa, predsjednika zajednice tehničke kulture, koji je ujedno i vijećnik gradskog vijeća, on će malo zakasniti pa će se priključiti, predsjednicu zajednice Slobodskih udruga grada Koprivnice, koja je ujedno i pročelnica, te stručne službe i predstavnike medija. Konstatiram da sjednici ovog časa prisustvuje 19 vijećnika, što znači da vijeće može pravovaljano donositi odluke u skladu sa statutom i poslovnikom gradskog vijeća, te otvaram 19. sjednicu gradskog vijeća. U materijalima ste dobili zapisnik sa 18. sjednice. Da li ima primjedbi na zapisnik? Ako ne, dajem na usvajanje zapisnik sa 18. sjednice gradskog vijeća. Tko je za? A, Boga! Već ste zaboravili. Konstatiram da je gradsko vijeće jednoglasno usvojilo zapisnik sa 18. sjednice. U materijalima ste također primili predlog dnevnog reda. Da li ima netko kakvu dopunu ili izmjenu? Ako ne, dajem predloženi dnevni red na glasovanje. Tko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće jednoglasno usvojilo dnevni red, pa prelazimo na prvu točku dnevnog reda, to su pitanja i predlozi. Pa zelenu može. Ernest.
Sandra Sinjeri, kolegice, izvolite. Digli ste pločicu, ne? Ja bih molio da, molim za ozbiljnost. Dobar dan, evo sve vas lijepo pozdravljam. Moje pitanje je vezano za jednu koprivničku tvrtku. Naime, radi se o Comingu. Prije godinu dana je negdje počelo restrukturiranje te tvrtke. Znači, s ciljem optimizacije poslovanja i konkurentnosti na tržištu. Pa me zanima da li ima kakvih pozitivnih pomaka vezano za njihovo poslovanje. Dobro, molim gradonačelnicu za odgovor. Poštovani vijećnici, uvaženi predsjedniče gradskog vijeća, poštovani novinari, evo, vezano na ovo pitanje, moram napomenuti da kad smo kretali u restrukturiranje Cominga, zaista nije nam bilo lako i mislim da su se rezultati restrukturiranja na dan u petak koji je bio pokazali nešto što je trebalo nužno napraviti, jer evo, moram vas obavijestiti da je u petak na javnom natječaju Coming dobio radove u vrijednosti od 59-60 milijuna kuna u Novoj Gradiški i da će to biti budućnost koja je posao koji su na 18 mjeseci. Za sada u tvrtki radi oko 130 zaposlenika, s tim da 23 je otišlo ili 30 osoba je otišlo, većina ljudi je bilo iz ureda, tako da su ovo ostali radnici, s tim da će sad biti nedostatak radnika, povremenih radnika, znači oni će uzeti dijelom radnike na određeno vrijeme i mislim da će to biti Koprivničanci, ako će biti te struke na birovu, što će oni uzeti. Mislimo da smo napravili dobar posao, to jest čestitam direktoru Nedeljku, kada je hrabro krenuo u nešto što onda nije bilo popularno. Mi smo imali to i na sjednici gradskog vijeća. Tvrtku smo htjeli i prodati. Oni koji su se javili na natječaj da ju kupe, nismo bili zadovoljni sa cijenom koju su nudili i mislim da smo dobro napravili i vezano u samu tvrtku zaposlenike, ali i u budućnosti, buduće zaposlenike koji će makar na određeno vrijeme raditi u našoj tvrtki Coming. Evo, još jedan put čestitke zaista i na poslu koji je dobiven, koji će trajati 18 mjeseci. S tim da je prihod, moram vam reći, prošle godine bio cirka 45 milijuna kuna. Znači, da je 60 milijuna kuna jedan izvrstan posao. Zahvaljujem, kolegica Anica Desnica. Poštovani svima, srdačan pozdrav. Moje pitanje vezano je na spor koji je pokrenut protiv grada Koprivnice, a vezano na naš prekrasni prostor, galeriju. Čitali smo u novinama da je pokrenuta ovrha, da je postignut ipak nekakav dogovor, pa bi molila da se i nama kao vijećnicima najsvježija informacija da je iz ove govornice. Zahvaljujem. Molim gradonačelnicu za odgovor. Povijest vezanu u spor, to smo već imali na jednoj sjednici gradskog vijeća, koliko se sjećam, dok je to bilo aktualno. Ono što je sada učinjeno i dobro je učinjeno, jer se ipak sjelo na proračun grada Koprivnice za 1.400.000, međutim uspjeli smo dogovoriti da to ide na 6 rata, znači odblokirano ih je 1.400.000 i uzima se 6 rata, 6 mjeseci, podijelite koliki je to iznos. Ono što je bitno, da mi nismo odustali od spora, mi smo na Vrhovnom sudu i nećemo se olako predati vezano na sve ono što se događalo i što se dogodilo u prethodnim godinama i ko je šta potpisivao, tako da smatramo da
nismo izgubili bitku. Hvala. Kolega Hrvoje Matijević. Poštovani svi, evo imam ja jedno pitanje za gradonačelnicu, obzirom na recentne pisanja u lokalnom tisku o privatizaciji plinskog biznisa, molio bih gradonačelnicu da nam da pojašnjenje vezano na, dakle, na privatizaciju plinskog biznisa, da nam da pojašnjenje, da li to istina ili ne. Hvala. To će zamjenik dati. Lijep pozdrav, hvala vam na vašem pitanju. Kad pričamo o plinskom biznisu, ja bih u početku samo ukratko rekao koliko je na području grada Koprivnice napravljeno kad je u pitanju plinski biznis, da imamo doista i minimalne gubitke u našoj mreži i da ostvarujemo doista dobre rezultate, što se pokazuje da unatoč povećanim naporima smo i ove godine uspjeli zadovoljiti na natječajima potrebe koprivničke industrije sa opskrbom plinom, iako u nikad težim uvjetima i u nikad težoj utakmici. Sva ova ulaganja, sve ono što su građani ulagali koprivnički plinski biznis, nam daje danas mogućnost da Koprivnica bude jedno novo sidro, jedna nova mogućnost za daljnja širenja i daljni razvoj plinskog biznisa u Republici Hrvatskoj. Ušli smo u Europsku uniju, granice su se otvorile, približava nam se liberalizacija svih tržišta, znači ne mislim tu više sad samo na industriju nego i na domaćinstva, i s obzirom na sve uvjete koji su stvoreni u Koprivnici, Koprivnica ima velike prednosti. Naravno da su tu i velike zasluge Koprivničkog gradskog vijeća kad se osnivala tvrtka KC Plin i kad se uopće širio komunalac kroz plinski biznis, da upravo iz Koprivnice krene okrupnjavanje plinskog sektora u Republici Hrvatskoj. Do tog okrupnjavanja će definitivno doći. Mi s obzirom na određeni potencijal koji imamo, on nije mali, smo spremni i želimo u tome sudjelovati, ali naravno da ne možemo u to bez strateškog partnera. Konzultanti rade svoj posao, onog trena kad ćemo imati prve draft verzije gotove, naravno da sve što ćemo raditi će morati biti odrađeno apsolutno transparentno, apsolutno isprezentirano građana, apsolutno isprezentirano i pokazano koje će to benefite nositi građanima ovoga grada i kroz cijenu plina, ali i kroz otvaranje nekih novih investicija u našemu gradu. Hvala. Kolegica Emina Kovačević. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Imam dva pitanja, pa molim gradonačelnicu da mi odgovori na oba. Prvo pitanje je da li će se do idućih izbora izgraditi podzemne garaže na Lenišću, s obzirom da je to bilo jedno od vaših predizbornih obećanja za ovaj mandat. A drugo pitanje je kad ćemo ići na naš vanjski bazen? Kad će biti otvorenje? Pa evo, poštovana vijećnica, ne znam, za podzemne garaže na Lenišću, zaboravila sam, evo, iskreno priznam, zaboravila sam, moram pogledati da vidimo, ali ne znam i za koji mandat. U ovom, dobro, dobit ćete odgovor na pismeno, a drugo pitanje je bilo za otvorenje bazena. Radi se projekti. Projekte radi naša komunalna tvrtka i kad će biti ovoga projekti sve isprojektirano i gotovo, ići ćemo u izgradnju i sve ono što je potrebno. Vi znate da grad ne radi ništa bez dozvola, bez suglasnosti, sve ono što je potrebno da bi se krenulo u izgradnju. Kolega Darko Tetec. Dobar dan, pozdravljam sve prisutne na današnjoj sjednici. Ovo nije pitanje, ovo je zamolba ili prijedlog.
Dakle, radi se o pješačkom prelazu kod podvožnjaka, znači ona pješačko-biciklistički prolaz. Više građana mi je sugeriralo da taj prolaz nema osvjetljenje. Koliko je poznato meni, a i oni tvrde da je postojalo osvjetljenje, dakle instalacije postoje. Da li je to ugašeno ili devastirano, ne znam, ali u svakom slučaju u noćnim satima kada djeca ili starije osobe moraju prolaziti kroz taj hodnik neosvjetljeni, izaziva u svakom slučaju nelagodu i strah. A nemaju izbora, nema drugog pješačkog prelaza, dakle, na ovaj dio grada osim tog prelaza. Pa je zahtjev, zamolba ili kako god to shvatili, da se provjeri ko je nadležan za taj pješačko prolaz i da se pronađe rješenje da se to osvijetli i da se spriječi devastacija, ako je devastacija u pitanju. Evo, samo toliko. Kolega Siniša Kavgić. Aha, pardon. Aha, možda. To je predlog, pa onda... Mislim, već više puta je bilo devastirano i obnavljano. Sada tražimo jedan način kako da zaštitimo da više se ne može devastirati. Nažalost, i to se događa u našem gradu koji je zaista miran grad i nema puno incidenata, ali očito da nekome to smeta, ja ne znam koja skupina građana to radi, devastira se non stop i sada zaista tražimo nešto što bi bilo, da kažem, nepoderivo, da se ne može razbiti, a pretpostavljam da su to vesele skupine dok idu u noćnim satima i očito da im je to meta za iživljavanje, ali nažalost to sve košta, ali vidjet ćemo što ćemo učiniti i kako tražimo načina da vidimo kako to da se više ne radi, jer i one metalne čelične ono isto su potrgane, ne znam što postoji, ali vidjet ćemo. Kolega Siniša Kavgić. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Prije nego što postavim pitanje, htio bih zahvaliti svim svom nastavničkom osoblju u gradu Koprivnici i osnovnim školama koji su eto ponovo pokazali jednu dozu humanosti i dežurali kod podjele ovih udžbenika za učenike. U ime Hrvatskih laburista još jednom zahvaljujem. Moje pitanje odnosi se opet na probleme u Šparnoj hiži. Dobio sam jedan mail od jednog stanara koji kaže da se prema njima u slučaju naplate vodoopskrbe i odvodnje čini nepravda u godišnjem iznosu od 282 kune kad se vode naplaćuju zasebno znači ne naplaćuju po kućanstvu nego po brojilu tu naknadu. Pa bi molio gradonačelnicu da mi da pismeni odgovor na to, kako bih mogao taj pismeni odgovor tamo objesiti na nekakvu ploču da informiramo stanare zašto u Šparnoj hiži se ne špara, ne? A trebalo bi, znači lokalna zajednica, zakonodavac nije striktno propisao da se mora naplaćivati fiksna naknada u dvostrukom iznosu, znači to je sve stvar lokalne zajednice kako će ona to odrediti. Mislim da stanari Šparne hiže nisu zaslužili da godišnje u Šparnoj hiži gube na takvu neracionalnu odluku 282 kune godišnje. To je moje prvo pitanje, molio bih, rekao sam, pismeni odgovor na to pitanje. A drugo pitanje odnosi se na željeznički prelaz u Ivanjskoj ulici, onaj koji je, ne znam koliko već mjeseci, u onakvom stanju kakvom je. Ona je jedan od ulaza u naš grad, mislim da nije reprezentativan. Ne znam da li je stvar tehničke prirode, ali mislim da u ove tri mjeseca da se to trebalo riješiti. Ljudi, neki građani, svakodnevno onuda prolaze i pitaju se što se to događa. Mislim, hvala lijepo. Zahvaljujem. Kolega Miljenko Flajs. Aha. No, dobro, pa to ćeš pisani odgovor dati, ne? Da, da. Da.
Moje pitanje se evo danas upućujem gradonačelnici, to jest ova dva pitanja. Pitanje je koji je razlog da danas na sjednici gradskog vijeća nije jedna od točaka budući regionalni centar gospodarenjem otpadom Piškornica. Čuli smo, izvješteni smo preko medija da se radi o nekim sitnicama koje još treba razriješiti slično. Nekako se stvara dojam da bi bilo dobro da možda mi kao gradski vijećnici znamo koje su to sitnice, jer ovako se stječe dojam da imamo javnu tvrtku buduću ili javnu tvrtku koja već postoji RCGO Piškornica, imamo javnu tvrtku Komunalac, imamo javnu jedinicu lokalne samouprave grad, imamo javnu jedinicu lokalne samouprave županiju, sve javno, a zapravo postoje određene tajne koje možda evo mi gradski vijećnici ne znamo. Da možda imamo više informacija, možda bi mi kod tih problemčića svojim vijećničkim autoritetom mogli negdje pripomoći da se to razriješi. Znači moje pitanje je čemu tolika konspiracija, zbog čega možda evo nismo, ili ćemo možda evo i danas biti izvješteni u tome. To je moje prvo pitanje. Drugo pitanje se tiče podravskih motiva. Izvješteni smo o tome kako su podravski motivi ove godine, što zbog promjene lokacije, što zbog nekih drugih elemenata, izvrsno prošli i to je dobro. To je dobro da su izvrsno prošli, doista to je jedna vrlo važna manifestacija, koliko sam iščitao iz izvještavanja, ona već prelazi i jedna od jačih projekata, kako smo izvješteni u ovom dijelu Europe, nadilazi čak možda i ove koprivničke okvire i tako dalje. I to je izvrsno. No, jedno je ove godine na podravskim motivima bilo vrlo važno za primijetiti ili se je primijetilo. Važni gosti, pomoćnik ministra obrazovanja, znanosti, obrazovanja i sporta je bio prisutan i nazočan. Bio je nazočan ministar kulture kao jedan od glavnih ili najvažnijih gostiju i to je izvrsno. No ono što je bode u oči je to da nije bila prisutna gradonačelnica niti predsjednik gradskog vijeća. Moje pitanje je ako je doista ta manifestacija, a jest toliko važna za grad Koprivnicu, pa možda i šire, kako je to moguće i zbog čega vi kao gradonačelnica ili i predsjednik gradskog vijeća niste bili nazočni? Vezano na vaše drugo pitanje zašto nisam bila na motivima, vi znate kad su motivi bili otvorenje. Da, ja sam bila u Saboru. Lako provjerljivo, izvolite provjeriti, jer Sabor je u petak i glasanje je u petak. Tako da ja sam bila u Saboru. A drugo pitanje će odgovoriti. Ispričavam se što sam eto spletom okolnosti ja morao koristiti prava koja imam ko zamjenik gradonačelnice i otvarati podravske motive. Drago mi je da je to neke dirnulo. Kad pričamo o Piškornici, ništa nije tajno, ništa nije konspirativno. Ali nećemo sad razmjenjivati po 2 kile krumpira, nego se radi o podosta miliona kuna. Kao što mi imamo neke procedure koje mi moramo provesti i kroz predpreglede državne uprave i kroz porezna savjetovanja, poslije ćemo i službene upite DORH-u, tako neke obveze ima i gospodin Ozinović. Niti iz njegovih izlaganja, niti iz naših, ja ne vidim gdje je ispalo da se sad nešto ekstra taji, nego onog trena kad ćemo sve do kraja izbiflati, ćemo izaći naravno i pred javnost kroz presicu, i pred gradsko vijeće ili ti gradske vijećnike, i kroz cjelokupnu javnost grada Koprivnice. Ali s obzirom da ste postavili pitanje gdje je zapelo, ostale su još neke stvari za obračun kamate na sumu o kojoj pričamo i ostala su sredstva osiguranja, jer opet ponavljam, nećemo razmijeniti po 2 vreće krumpira, nego se radi o jako, jako puno miliona kuna. I jednostavno moramo i mi ko grad zaštititi svoje interese da nas neko ne pita kak ste sklopili nagodbu, a zapravo nemate nikakvo sredstvo osiguranja. Za to treba i gospodinu Jozinoviću dan, dva, tri da ishodi nekakve dozvole i nekakva mišljenja. On će to zasigurno kroz sljedećih 1-2 imati i tada ćemo sa svime što smo dogovorili izaći pred sve građane ovoga grada, pa i pred gradske vijećnike. Jer Piškornica je doista važan projekt, drago mi je da smo uspjeli u onome što smo cijelo vrijeme pričali i da su to sad konačno svi shvatili
zaštititi interese građana ovoga grada koji su uložili jako puno miliona kuna u Piškornicu sve ove godine i došli smo u doista win-win situaciju za sve i zbog toga mogu samo reći da mi je izuzetno drago. Hvala na pitanju. Za ovoga je zaključiti da ćemo vjerojatno sjesti ponovo za jedno tjedan dana i imati temu Piškornice na gradskom vijeću, pa vas molim da to imate u vidu. Kolega Ernest Forjan. Poštovani kolege vijećnici, predsjedniče, gradonačelnice, dogradonačelnici, mediji, uvaženi gosti. Evo ja imam danas pod pitanjima i prijedlozima dvije teme. Prvo moje pitanje, kao što vidimo, čitamo u medijima posljednjih dana da smo uspjeli nakon niza godina riješiti problem smještaja djece u gradske vrtiće. Međutim, ja želim danas ovdje reći nekoliko stvari, a to je da nam je ostao jedan veliki problem koji praktički svima nama već pomalo smeta i na upite roditelja zamolit ću gradonačelnicu da mi da odgovor kada se misli krenuti u mijenjanje azbestnih ploča na određenim objektima dječjih vrtića u gradu Koprivnici, jer svi znamo da to s jedne strane predstavlja ruglo, a s druge strane isto tako i opasnost za zdravlje naše djece u vrtićima. Moje drugo pitanje je vezano za program Kreditom do uspjeha. Mi smo ovdje na sjednici gradskog vijeća u 3. mjesecu ove godine donijeli navedenu odluku i grad se uključio u subvencioniranje kamata na poduzetničke kredite. I zanima me koliko je kredita na području grada Koprivnice odobreno do danas i to mi možete odgovoriti, znači, pismenim putem. I na kraju samo imam jednu digresiju i zamolbu prema predsjedniku gradskog vijeća. S obzirom da se ne sastajemo prije sjednica gradskog vijeća i ne razgovaramo o dnevnom redu, pa ću ga zamoliti ovdje javno da stavi na sljedeću sjednicu gradskog vijeća pod posebnom točkom jednu raspravu i materijale o stanju o rukometnom klubu Podravka, gdje moram ovdje javno podsjetiti da smo mi kao gradski vijećnici dali apsolutnu podršku tom projektu i toj cijeloj priči. Jako bi nas zanimalo kakvo je danas stanje, na kraju krajeva, kao što interesira i građane grada Koprivnice. Hvala lijepa. Evo, drago mi je da ste primijetili da smo smjestili svu djecu u gradskom gradskim, privatnim, vjerskim i kod dadilja, što ja mislim da rijetko koji grad se može pohvaliti sa takvim smještajem i smatram da smo postigli, što se tiče smještaja, visok standard i omogućili roditeljima da mirno rade svoj posao, a djeca da su im na sigurno. Ovo što ste pitali vezano na salonitke, mi smo već uputili dopis nadležnim tijelima, čekamo da nam daju odgovor, ali koliko mi znamo da salonitke nisu štetne u toj mjeri dok niste direktno sa dodirom, ali pričekajmo dok dobijemo nalaz nadležnih institucija koje je upućen dopis i čekamo to i mislim da ćemo staviti i na stranice grada i obavijestit ćemo i poduzet ćemo sve mjere ako u slučaju bi došlo do, ne daj Bože, da moramo micati. Tako da u trenutku dobivanja nalaza mi ćemo postupiti po nalazu, kao i sve ostalo što radimo. A vezano za točku moram izvijestiti za rukometni klub da je 23. skupština rukometnog kluba. Ne moraš je nositi. Pa za svaki slučaj. Dali ste mi odgovor, ali ja iz tog odgovora apsolutno nisam ništa iščitao. Moje pitanje je išlo u smjeru toga da li možemo očekivati da će do jeseni, do početka škole i otvorenja vrtića biti riješen taj problem sa tim pločama.
To je prvo, a drugo, dragom Bogu svejedno kad vi imate skupštinu, ali ja sam zamolio upravo predsjednika gradskog vijeća da imamo tu posebnu točku, da ne moramo čitati u novinama i medijima da je tu opet neko nekome nekakve novce posuđivao, da su to opet nekakvi dugovi od nečega. I bilo bi jako korektno da i mi ovdje na gradskom vijeću vidimo za šta smo to digli ruke, u kakvom stanju je danas klub, i to mislimo isključivo na pozitivan način, a ne kroz prozivanje. Ja ne znam da li nisam bila jasna. Za vas možda ne, ali mislim da su me ostali vijećnici shvatili. Kada dobijemo nalaz od stručnih službi vezano za ploče salonitke, ako će biti da su štetne po djecu, micat ćemo, ako će biti da nisu, ostavit ćemo ih i vidjet ćemo što ćemo učiniti u narednim godinama vezano sa pojedinim objektima koji trebaju ići u neke rekonstrukcije. Mislim da sam bila jasna, kada dobijemo nalaz. Ja ne mogu znati kada će nalaz doći. Da ste me dobro slušali, ja ne znam datum. Kada dobijemo nalaz koji smo uputili mjerodavnim službama. Što se tiče rasprave oko rukometnog kluba, taj izvještaj ide na sjednicu, u 9. mjesecu na sjednicu vijeća gradskog. I onda će biti i rasprava oko poslovanja tog rukometnog kluba. Tako da nećemo to izbjeći. I da kad idu i rasprave oko izvještaja oko drugih trgovačkih društva, pa će i oko toga. Dobro. Kolega Stanislav Bjondić se javio. Poštovane dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam. Bez obzira što je gospodin dogradonačelnik dao uvod u moje pitanje, ja ću ga ipak postaviti, možda otiću neke sitnice i širinu. Naime, prvo ću reći da nije korektno prema gradskim vijećnicima da mi u novinama pratimo u nekoliko navrata da komunalno poduzeće prodaje plinski biznis. Mislim da smo prvo o tome trebali progovoriti tu. A sad idem na moje pitanje, da li se je neko pozabavio sa uzrocima prodaje plinskog biznisa, pomalo je apsurdno ako kažete da 98% pokrivenosti plinskim biznisom, koji je ovakav onakav i hvalimo ga, da bi ga na kraju išli prodavati. A u isto vrijeme znamo da komunalno poduzeće praktično u svim ostalim segmentima ostvaruje gubitak, a plinski biznis je taj koji nam omogućava građanima i građankama Koprivnice da imamo neke beneficije u ovim drugim komunalnim segmentima, u odvozu smeća, u vodi, u placu i ostalim stvarima. Drugim riječima, prodajom tog plinskog biznisa više neće biti tih beneficija i morat ćemo ići na stvarne ekonomske cijene ili ćemo morati sufinancirati i pokrivati na neki drugi način troškove komunalnog poduzeća. Dalje, volio bih odgovor u kojoj je fazi rasprava i rad sa konzultantima o plinskom biznisu. Bez obzira što smo čuli da konzultanti rade i da ćemo dobiti to na gradsko vijeće. I da li u toj raspravi je neko uzeo u obzir, osim ovih uzroka zbog kojih prodajemo plinski biznis, koje će biti posljedice te prodaje plinskog biznisa. Znači, uzroke i posljedice i fazu. Dobro. Kojim redom idemo? Uzrok, posljedice, faza. Uzrok. Ušli smo u Europsku uniju, otvorilo se tržište, cijela priča se liberalizira, imamo plan A da jednostavno tražimo strateškog partnera koji će širiti svoje dalje djelovanje iz Koprivnice ili da jednostavno čekamo što će se dogoditi. Vi ste
jako, jako puno duže u velikom biznisu nego ja i znate koliko je nekad važno razmišljati o spajanjima ili o nekim drugim potezima da bi jednostavno mogao funkcionirati u tržišnoj utakmici koja je sve veća i veća. Što se tiče posljedica, rekao sam to i u odgovoru. Naš cilj je da građani imaju apsolutnu sigurnost i što se tiče dobave plina, jer pred godinu dvije smo gledali da to baš nije sve sjajno kad Rusi recimo zatvore cijevi, ali isto tako nam je cilj prikupiti sredstva s kojima ćemo prionuti rebrandiranju komunalca, gdje ćemo tražiti i neke nove modele poslovanja i neke nove poslove koja komunalna poduzeća mogu odraditi i mogu raditi na još bolji način za građane ovoga grada. I ono zadnje, u kojoj fazi, konzultanti su po mojoj slobodnoj procjeni na nekih 50-60% odrađenog posla. Mi smo im zadali nekakav timeline da to odrade do polovice 8. mjeseca. Nakon toga ćemo naravno izaći i pred cijelu javnost i pred gradsko vijeće. Ponavljam, ovo mora biti apsolutno transparentan postupak, jer ovim postupkom Koprivnica postaje opet lider u nečemu u Hrvatskoj, jer pomičemo granice poslovanja kad pričamo o onome što nas čeka kroz par godina, to je okrupnjivanje plinskog biznisa, i jednostavno cijela priča će biti i mora biti odrađena by the book. Doći ćemo pred vijeće, isprezentirat ćemo sve što je nađeno, sve što je planirano i bez odluke vijeća ne idemo dalje u to. To je to. Replika. Prvo je kolega Suvolj, prva replika. Replika, ne? Da. Nema. Ne, ali... Stanko, pardon. Vi možeš pitati? Pitanje. Ja bih samo podsjetio gospodina dogradonačelnika da smo već 25 godina u liberalnom kapitalizmu i da je tržište liberalizirano. I da je 25 godina u stvari dosta dugo razdoblje da bi se sad počeli s tim baviti. I zamolio bih ga da mi onda odgovori koji su to novi načini poslovanja komunalnog poduzeća koji će nam pokrivati gubitak koji ostvaruju ostali sektori komunalnog poduzeća. I koji brendirani novi načini poslovanja. To me jako zanima, jer to bi moglo biti neko novo otkriće. Prodajemo nešto što ostvaruje visoke prihode i omogućava nam solidan standard u gradu Koprivnici. Prvo, s obzirom koliko ste u visokom biznisu i koliko dugo godina, znate da su neke kategorije bile više nego štićene, plin je jedna od tih. To je recimo nešto što se mijenja sad, što se nije mijenjalo u proteklih 25 godina. Kad pričamo o rebrandiranju, naravno da to neće sjesti Vesna, Mišel, Melita i pročelnice, naravno da će to isto raditi i stručnjaci i konzultanti i vidjet ćemo koje su to niše u koje se možemo zapiknuti. Samo da vas podsjetim, imate jedan lijep primjer TDR-a koji pred 10 godina je radio samo cigarete, a danas se bave svačime. Naravno da mi ne možemo krenuti u tom smjeru jer smo ipak javni sektor, jer ćemo ipak morati tražiti modele koje nam zakon dozvoljava, ali u biznisu je sve moguće. Da se tako razmišljalo u ovim krajevima i nekim velikim kompanijama u našim krajevima u proteklih 10, 15, 20 godina, a možda ne bi danas prolazili neka teška restrukturiranja. Možeš pisano, pošalješ pismo i dobiješ pisani odgovor. Kolega Suvoj, pitanje je bilo, nije? Dobro. Ima još pitanje, ako ne, onda zaključujemo točku 1, prelazimo na drugu točku dnevnog reda, a to je donošenje zaključka o prihvaćanju izvješća o radu za 2014. godinu pod A, javne vatrogasne postrojbe grada Koprivnice, pod B, vatrogasne zajednice grada Koprivnice, pod C, turističke zajednice grada Koprivnice, pod D, gradskog društva Crvenog križa Koprivnica, pod E, zajednice tehničke kulture grada Koprivnice i pod F, zajednice športskih udruga grada Koprivnice. Pa ja molim da gradonačelnica iznese svoje
svoje mišljenje o izvješćima. Evo, na temelju članka 40 Poslovnika gradskog vijeća podnosim mišljenje o točki 2, o točki 2 dnevnog reda sjednice gradskog vijeća kojim podržavam izvješća o radu za 2014. godinu i to kako slijedi. Javne vatrogasne postrojbe grada Koprivnice, vatrogasne zajednice grada Koprivnice, turističke zajednice grada Koprivnice, gradskog društva Crvenog križa Koprivnica, zajednice tehničke kulture grada Koprivnice i zajednice sportskih udruga grada Koprivnice. S nama su predstavnici navedenih ustanova i udruga, čija se izvješće razmatra, pa ako bude kakve pitanje, oni isto mogu na kraju rasprave dati odgovor. A sad molim predsjednike odbora da iznesu stavove odbora. Pod broj 1, kolega Stanislav Biondić, predsjednik odbora za gospodarstvo, razvoj grada i zaštitu okoliša za točke A, B i C. Gospodine dogradonačelniče, prvo jedna diverzija. Pioniri se poznaju po strelicama u leđima. Kad nisam smjel repliku reći. Ne, nego idemo prvi u nešto. Odbor je jednoglasno podržao prijedlog izvješća o radu javne vatrogasne postrojbe, vatrogasne zajednice grada Koprivnice i turističke zajednice grada Koprivnice, što je u domeni ovog odbora. Zahvaljujem. Molim Adijanu Matić, članicu odbora za zdravstvo i socijalnu skrb, za točku D. Dobar dan svima, ja vas sve lijepo pozdravljam i samo da velim da je odbor jednoglasno podržao prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća o radu za 2014. godinu Gradskog društva Crvenog križa Koprivnica. Zahvaljujem. Molim Helenu Hićimović, predsjednicu odbora za prosvjetu, znanost, kulturu i sport, za točke E i F. Dobar dan svima. Odbor je jednoglasno sa 6 glasova podržao prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća o radu za 2014. godinu zajednice tehničke kulture grada Koprivnice i isto tako jednoglasno prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća o radu za 2014. godinu zajednice športskih udruga grada Koprivnice. Zahvaljujem. Predlažem da raspravu objedinimo, glasamo odvojeno kao što uvijek činimo i otvaram raspravu po svim točkama. Dobro. Kolega Flajs, Miljenko, izvolite. Da. Zapisano. Ja ću samo jedno pitanje i čisto primjedbu oko turističke zajednice, uključit ću ove podravske motive, ali ne mora se ravnatelj bojati, ne radi se o nikakvoj kritici, ni bilo čemu, nego jednostavno pitanje. Ja sam već 2 godine za redom gledao program podravskih motiva i već sam 2 godine za redom kod izvješća o turističkoj zajednici davao jedan prijedlog koji se naziva da u nedjelju u 11 sati u program bude unešena i crkva Svetog Nikole biskupa u Koprivnici, koja ne samo kao vjerski objekt, nego i kao jedno vrlo značajno kulturno dobro u našem gradu, što je dokazano prošle godine u 6. mjesecu kad je u njoj rađeno jedno veliko arheološko iskopavanje od strane gradskog muzeja, odnosno arheologa. Ovoga doista bude unešen u taj program podravskih motiva. Može se napisati, ne znam, 11 sati nedjelja u program Župna crkva Svetog Nikole biskupa, odlazak, ne znam, Podravaca k Meši. Evo, podravski su to motivi. Dakle, ne mora on možda biti, evo, religioznog karaktera, može biti kulturno, kako to možda nekog smeta ili ometa, ali jedna činjenica jest prisutna, da, na primjer, u vrijeme održavanja podravskih motiva, u 11 sati, vi u crkvi imate
prepunu crkvu, gosti koji su praktični vjernici, koji si, jesu ovdje u programu Podravskih motiva i u 11 sati dođu na misu. Dakle, oni već jesu tamo. E sad, ako postoji ili možda je potrebno neki službeni dopis uputiti ili na neki službeni način, nekim putem to zatražiti, evo ja sam spreman to učiniti. Samo mi morate upozoriti i usmjeriti pozornost da ja to napravim. Evo neka doista bude i taj dio i taj segment, hoćemo reći kulturno-religiozno uključen program Podravskih motiva. Evo, ako to nije problem, samo bi bilo dobro da znam koji put i što treba napraviti. Eto, ja ću to napraviti. Zahvaljujem. Na kraju ću ovo dugo. Kolega Enes Poljan. Evo, poštovani kolege, ja ću dati ispred kluba vijećnika HDZ-a i HSS-a jedan kratak osvrt na sve, s obzirom da je rečeno da je objedinjena rasprava, a da ćemo glasati naravno odvojeno. Evo, krenut ću sa javnom vatrogasnom postrojbom. Prvo, moram reći da svi mi ovdje u gradskom vijeću trebamo biti ponosni na naše vatrogasce, koji stvarno svojom požrtvovanošću, radom i sa svim izlaze maksimalno u susret i ne da rade svoj posao, nego daleko više od toga. Međutim, kada čitamo izvješće o radu, onda tu vidimo unazad prilično vremena da se spominje nešto što se zove nekakav dug od nekoga. I mi ispred kluba vijećnika smatramo da upravo taj dug koči bolji i kvalitetniji rad naše javne vatrogasne postrojbe. Znači, u materijalima jasno piše da se radi o milijunskom dugu koji su neke tvrtke dužne ili nisu ispunile svoju obvezu, ali isto tako piše da se poduzimaju određeni napori kroz stalna upozorenja i obavijesti. Međutim, koliko vidimo do sada, nije to urodilo svojim plodom. Znači, ovo naše pitanje ne ide u smjeru toga da želimo nekoga kritizirati, nego želimo jasno upozoriti na problem koji očito ima jedno dulje vrijeme i period i koji isto tako na određeni način utječe na još bolji i kvalitetniji rad naše javne vatrogasne postrojbe. Tu je s nama i predsjednik upravnog vijeća i mi smatramo ispred kluba vijećnika HDZ-a i HSS-a da to što se nekoga nešto moli do sada nije urodilo plodom, a isto tako iz određenih krugova ljudi kad i razgovaramo na ulici sve više se postavlja pitanje, pa ako ja nisam platio svoj račun na vrijeme, mene dolaze blokirati ili otključivati. Ovdje vidimo da se radi o milijunskom dugu koji se jednostavno ne rješava i seli iz godine u godinu, tako da ću ja zamoliti da mi neko da kratko samo obrazloženje koliko je taj dug star i što se misli konkretnije po pitanju tog duga riješiti. Kad govorimo o vatrogasnoj zajednici, kao i svim ostalima, da sad ne dovodimo u situaciju da posebno ističemo gradsko Društvo Crvenog križa koje izuzetno požrtvovno i radi, isto tako i Zajednicu tehničke kulture i Zajednicu športova, tu možemo još spomenuti Turističku zajednicu. Nisam mislio ovo ovdje reći, ali mislim da je sad vrijeme da počnemo razmišljati o nekim drugim stvarima. Prvo, vidimo da Podravski motivi s jedne strane, ali Renesansni festival s druge strane, praktički postoji jedan vrhunski brend koji prezentira grad Koprivnicu na jedan vrhunski način. I kad čitamo ta izvješća, vidimo da dolazi do određenog problema sponzora, ali isto tako i vidimo da se i direktor turističke zajednice, kao i svi ostali djelatnici, snalaze i bore u ovakvom vremenu, ali isto tako i vidim da
određeni gospodarski subjekti, ali i naši kolege političari baš previše nešto strašno na to ne trzaju. Osim što se svi naravno trudimo krasno negdje pokazati, tamo poslikati i biti pametni kak je to lijepa i fina manifestacija. Ja ću sad samo reći dvije stvari. Mi kao klub vijećnika smatramo da je potrebno napraviti još jedan iskorak i pomoći turističkoj zajednici. Na način da prvo svi zajedno vidimo što mi to možemo i kao gradski vijećnici učiniti da se ta cijela priča oko i podravskih motiva i renesansnog festivala digne na jednu razinu. Tu ne pričamo o financijama koliko pričamo o jednom kvalitetnom dogovoru, razgovoru i pomoći. Da li mi danas znamo kakve imamo smještene kapacitete u gradu i da li smo mi kao gradsko vijeće ikada sjeli ozbiljno za stol i rekli što mi to možemo svaki ponaosob učiniti po pomoći našoj turističkoj zajednici da sadržaj bude još kvalitetniji, da dođe što više ljudi iz Hrvatske. Prema tome, to je jedna naša digresija, a sva izvješća koja su ovdje navedena ćemo podržati prvenstveno iz razloga što živimo danas u vremenu u kojem živimo. Svi jasno znamo da je vrlo teško naplatiti i svoja potraživanja i funkcionirati, pogotovo kad govorimo o kulturi i drugim stvarima. I to su osnovni razlozi zbog kojih ćemo podržati ta izvješća. Hvala. Zahvaljujem. Kolega Tetec. Eto, s obzirom da je rasprava oko ovih izvješća objedinjena, neću previše ulaziti u detalje, nego ću i relativno općenito i govoriti. Smatram da su sve ove zajednice, gradsko društvo i postrojba zaslužili pohvalu u svakom slučaju za svoj rad, jer rad tih društava, tih zajednica u ovako teškim gospodarskim uvjetima kada nikad nema dovoljno novca za zahtijeva pojačane napore da bi se zadržao standard rada tih društava. Po mojem mišljenju, sva ta društva zaslužuju pohvalu jer su uspjeli u najmanju ruku zadržati ono što su godinama radili, a osobno bih izvukao dvije zajednice van iz toga i dodatno ih pohvalio, a to su Gradsko društvo Crvenog križa i Turistička zajednica grada Koprivnice, koji su po mom mišljenju napravili i korak dalje i još su više unaprijedili svoj rad sa istim ili čak smanjenim sredstvima koja dobivaju od svih koji ih financiraju. Posebno bih pohvalio tu Crveni križ koji je uspio puno novih projekata, prije svega ovaj socijalni dućan implementirati u svoj sadržaj, koji će biti sigurno od velike pomoći građanima, a Turistička zajednica nas evo svake godine iznenadi s nečim novim i nadam se da će nas i dalje iznenađivati pozitivno. Evo, samo toliko. Prije nego nastavimo, samo da konstatiramo da je kolega Lisak stigao na sjednicu, ja ga pozdravljam i dalje radimo sa 20-oricom članova gradskog vijeća. Ja ću sad zamoliti kolegicu Anicu Desnica koja se javila za raspravu. Pa mislim da je doista ugodno kad čovjek izađe za ovu govornicu i kad može reći da sva ova izvješća koja smo danas dobili koji su obuhvatili toliko ljudi, posebno mladih u svojim djelatnostima tijekom 2014. godine, da ih treba pohvaliti i reći nastavite tako i dalje. Međutim, ja ću se možda malo više osvrnuti na izvještaj Gradskog društva Crvenog križa, iz razloga što sam ne samo dugogodišnji volonter tamo, nego zato što je to društvo u prošloj godini ostvarilo neke rezultate koje možda ste iščitali u izvještaju, ali ih treba i podvući.
Gledajući osnovnu djelatnost, a to je pomaganje potrebitima, to je nešto za što su osnovani i što oni svesrdno rade, ali uz to je niz djelatnosti koje su si oni osmislili, rekla bih, i zakonski, ali i sami. Dobrovoljni darivatelji krvi u prošloj godini osvojili su drugo mjesto u državi. Zapravo im je na nekako prva ta tri do trećeg mjesta već dugi niz godina rezervirano. Ove godine i za vrlo, vrlo malo prelazi Krapina koja ima daleko veći broj stanovnika. Prošle godine je Ozalj koji je vrlo mali, ali upravo to što ima jako mali broj stanovnika je nosio prvo mjesto, a Koprivnica je bila druga i druga je danas. Veća je zasluga toga što je toliko veliki broj dobrovoljnih darivatelja koje svake godine sve veći i sve veći broj mladih ljudi dolazi koji postaju darivatelji, tako da se ne moramo bojati da će u Koprivnici doći do toga da se ne može prikupiti krv koja je potrebna, nego u svakom trenutku, iako ponekad kad dobije se zahtjev za utvrđivanje plana za iduću godinu, malo gledamo sa predozrenjem i strahom hoćemo li, ali u pravilu taj plan se prebacuje. Osnovan je i Klub 100, jeste da nosi županijski naziv, međutim najveći broj članova Kluba 100, to su znači oni najzlatniji koji su svoju kapljicu dali više od 100 puta ili žene više od 75 puta, ali naši su pokretači Koprivničkog društva Crvenog križa i akteri bili osnivanja tog kluba koji, evo, mislim da je među jedinstvenima čak i u državi. Drugo, ekipe prve pomoći. Mislim da je Crveni križ jedini koji još uvijek radi na tome da kontinuirano svake godine obučava ekipe prve pomoći, mladeži i podmlatka, znači djece osnovne škole i srednje škola. Prošle godine i tu je koprivnička mladež, odnosno podmladak, to su djeca koja su u osnovnoj školi, osvojili su prvo mjesto u državi. Mislim da je to zasluga u svakom slučaju i svih onih koji rade na tome u Crvenom križu, bilo volontera, bilo zaposlenika, jer nisu ista djeca svake godine na takmičenju, nego po pravilima ih moraju rotirati, moraju druga imena dolaziti. Prema tome mislim da je tu prikazan kvalitet tog posla kojim se bavi. Koprivničko društvo Crvenog križa javnu kuhinju osnovalo je 2001. godine. Tada je kuhalo se negde oko 37 obroka. Zaposlen je bio jedan kuhar i pola pomoćnog radnika. Danas u toj kuhinji se kuha preko 150 obroka, dva kuhara i još uvijek mislim da me Adela neće ispraviti pola radnika. Zahvaljujući javnim radovima pomažemo u tom dijelu da barem pomoćne poslove u neku ruku mogu odraditi i ljudi koji su na javnim radovima, ali u najvećoj većini teret tog ogromnog povećanja i prebacivanja i kapaciteta same kuhinje podnose oni koji su zaposleni u tom društvu. 150 obroka nije samo u samom Crvenom križu, nek preko 50% zaposlenici, odnosno tih 2,5 čovjeka, odvoze i obitelji koje ne mogu doći same i pojesti taj obrok u Crvenom križu. Nešto novo što se je gradsko društvo uveli u prošloj godini, a to je obuka i djece i odrasli sigurnosti na vodi. Zahvaljujući suradnje sa Ronilačkim klubom, sa policijskom upravom Koprivničko-križevačkom, Cerinama obučeno je preko 400 djece i ukupno oko 2000 zainteresiranih volontera, ne samo s područja Koprivnice, nego ističem iz područja bivše općine Koprivnica, što je rezultiralo da nismo imali nijedan smrtni slučaj u prošloj godini. Naš odredic je vjerojatno svoj doprinos dati i dato je to, a i edukacije koje su se provodile za sigurnost kupanja. Mislim da su to par natuknica koje sam smatrala da moram istaći. U Crvenom križu je otežano bilo rad i u prošloj godini, vi znate da su bile katastrofe sa poplavom,
gdje je Koprivničko društvo uspjelo u vrlo kratkom roku okupiti veliki broj volontera i ukinuti radno vrijeme za svoje zaposlenike koji praktički su odlazili iz svojih kuća ujutro kad se još djeca nisu probudila, a djecu su vidjeli navečer već kad su spavale, su cijele dane provodili u Crvenom križu pripremajući humanitarnu pomoć koja je odlazila na područje Županje, odnosno poplavljena područja, ali isto tako su potvrdili interventni tip koji nosi naziv županijski samo malo, ali je pretežno nositelji su iz Koprivnice, koje i praktički isprobao što znači zbrinjavati nastradale ljude na jednom mjestu dok ih se nađe preko stotinu. Oni su odradili taj posao u Botovu. Za svaku pohvalu i od onih koji su bili korisnici, nažalost toga, ali i onih koji su bili promatrači. Iskrene čestitke prvenstveno svim zaposlenim, ali i armiji volontera koja zajedno s njima to sve radi. Hvala lijepo. Ima još zainteresiranih za raspravu? Nema. Tu je bilo određeni pitanja, pa ću ja zamoliti gospodina Labazana za odgovor koji je postavio kolega Miljenko Flajs. Poštovane vijećnice, poštovani vijećnici, samo da iskoristim evo priliku da se zahvalim u ime osobno i u ime svih zaposlenika, ali i mnogobrojnih ljudi koji rade uz turističku zajednicu na mnogobrojnim projektima. Naravno, godi čuti pohvale i praćenje rada turističke zajednice. Zahvaljujem se na pozitivnim kritikama kako vladajućih, tako i opozicije. I da vrlo kratko odgovorim na pitanje. Mislim da ste već i sami odgovorili na to pitanje koje ste postavili, ali ja bih prije toga samo jednu rečenicu rekao da smo mi prošle godine organizirali po prvi put u Koprivnici u sklopu Dana grada jedno druženje, pozvali smo po prvi put povijesne postrojbe Hrvatske i u program smo stavili i misu za sve sudionike povijesnih postrojbi, bilo iz Koprivnice ili iz drugih gradova, drugih sredina Hrvatske. Tako da, zašto to govorim, da ne ispada da turistička zajednica ignorira bilo koji vjerski objekt ili subjekt. Tako da mislim da o tome ne treba uopće raspravljati. A što se tiče uvrštavanja nečeg takvog u program podravskih motiva, mislim da uopće nije sporno. Sami ste rekli da ako je potrebno da ćete i pismeno nam to predložiti, mislim da je to najpametnije i najbolje. Isto tako možete doći do nas u turističku zajednicu, a to ovisi da li će ući u program ili neće o organizacijskom odboru podravskih motiva, no ja mislim da apsolutno nikakvih problema ne bi trebalo biti. Evo. Zahvaljujem na odgovoru. Sad ću zamoliti zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Slavka Lakuša samo da da odgovor vezano za ono. Iako da se ja ne petim u to, mogu sam. Pozdrav svima. Samo da vam dam odgovor što se tiče ovih 1.200.000 kuna. Znači, tu su dvije rate Podravke, 60 dana je ugovor, znači mi ne možemo naplatiti prije nego dođe DVO. Znači, to je taj novac koji stalno pridolazi. S tim da imamo ugovor, znači 3.600.000 kuna je Podravka, 20 vatrogasaca plus zamjene za godišnji i slobodne dane. Što se tiče ovog bilokalnika drva, to je stvarno iz nekoliko godina prije dug, on je utužen, mi smo neki u lancu, prvo je banka, pa su zaposlenici, pa imamo i mi, sad je sva imovina na dražbi, znači prodaja je sad krenula, a slučaj nam vodi gospođa Pavlović, odvjetnica. Znači sve je to pod kontrolom, ali možemo tek kad taj sudski proces prođe, onda budemo valjda i mi na redu za to. Ostalo ove sitne stvari, to nije problem, to se možda neka firma koja je u stečaju i tako, ali ovo sve drugo štima, znači ta Podravka štima samo što dolazi na naplatu kasnije. Evo, to je bilo, to je to. Zahvaljujem. Ovo je smo u stečajnoj masi, pa moramo čekati. Dobro, nema više zainteresiranih za raspravu. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje.
zaključak o prihvaćanju izvješća o radu za 2014. godinu javne vatrogasne postrojbe grada Koprivnice. Tko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće jednoglasno prihvatilo zaključak. Prelazimo na glasovanje. Dajem na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o radu za 2014. vatrogasne zajednice grada Koprivnice. Tko je za? Je konstatiran gradsko vijeće jednoglasno svoj predloženi zaključak. Dajem na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o radu za 2014. godinu turističke zajednice grada Koprivnice. Tko je za? Konstatiram gradsko vijeće jednoglasno donijelo predloženi zaključak. Dajem na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o radu za 2014. godinu gradskog društva Crnog križa Koprivnice. Tko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće jednoglasno donijelo ovaj zaključak i dajem na glasanje zaključak o prihvaćanju izvješća o radu za 2014. godinu zajednice tehničke kulture grada Koprivnice. Tko je za? Konstatiram da je jednoglasno usvojen taj zaključak. Dajem na glasanje zaključak o prihvaćanju izvješća o radu za 2014. godinu zajednice športske udruge grada Koprivnice. Tko je za? Konstatiram da je jednoglasno usvojen ovaj zaključak. Svi su zaključci usvojeni sa 19 glasova. Jer nema kolegice Karolina Vidović. Prelazimo na treću točku dnevnog reda, to je donošenje prvih izmjena i dopuna proračuna grada Koprivnice za 2015. godinu i projekcija za 2016. i 2017. godinu. Molim predsjednicu odbora za proračun i financije Sandru Sinjere da iznese stav odbora. Odbor je jednoglasno podržao prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Koprivnice za 2015. godinu s projekcijama za 2016. i 2017. godinu. Zahvaljujem. Želi li gradonačelnica kao predlagatelj uzeti riječ? Kućete se. Ajde, ve. A šta ste ti? Kolega Bjondić je gospodarstvo. Niste napisali. Odbor je većinom glasova, 4 za, 1 suzdržan i 2 protiv, podržao prijedlog izmjena i dopuna. Zdravstvo, socijalnu skrb. Odbor je jednoglasno podržao prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Koprivnice za 2015. godinu i projekcije za 2016. i 2017. godinu iz nadležnosti odbora. Dobro. Odbor za prosvjetu, znanost, kulturu i sport. Odbor je većinom glasova, 5 za i 1 suzdržan, podržao prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Koprivnice za 2015. i projekcije za 2016. i 2017. iz nadležnosti. I odbor za izjednačavanje mogućnosti i socijalnu integraciju. Lijep pozdrav svima. Odbor je jednoglasno podržao prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Koprivnice za 2015. godinu i projekcije za 2016. i 2017. godinu, naravno iz nadležnosti odbora. Dobro, sad molim gradonačelnicu, čuli smo stavove odbora. Molim gradonačelnicu da uzme riječ, kao predlagati. Poštovane vijećnice i vijećnici, pred vama je prijedlog rebalansa proračuna vezano za 2015. godinu koju smo i najavili prijašnjem periodu, ali evo odlučili smo za ovaj trenutak sada, pa se proračun predlaže uravnoteženje i novi proračun sa 160 milijuna 960 253 milijuna kuna na 185 648 216 00 kuna.
Najbitnije promjene koje su uočene i promjene koje će se dogoditi su promjene na svotama od prodaje zemljišta, nekretnina, znači planiramo prodati zemljište u svoti od 4 milijuna, prodaje objekata 4 milijuna 800, zatim prodaja od dobiti trgovačkih društva 13 milijuna kuna. Vezano uz prodaju zemljišta, ja sam na prošlom gradskom vijeću ili ne znam, odgovor je bio upit koja su to poboljšanja, a sad vam mogu reći da već u ovom periodu sa otplatom Vemo Trade-a koji je kupio zemljište u gradu Koprivnici, za razliku od prijašnje godine, došli smo do cirka 2,5 miliona kuna prodaje zemljišta dosadašnjim kupcima koji su se odlučili poslovati i raditi u gradu Koprivnici. Ono što je bitno reći da su se promjene dogodile, najveće promjene u plusu koje su se dogodile vezano na tri upravna odjela, odnosi se na odjel za društvene djelatnosti koje se povećavaju prihodi za 6 milijuna 817.963 tisuće kuna, zatim upravni odjel za komunalno gospodarstvo, prostorno uređenje i zaštitu okoliša za 3 milijuna 845 tisuća kuna i upravni odjel za izgradnju grada i upravljanje nekretninama. Vezano na društvene djelatnosti, tu su najbitnije stavke koje se mijenjaju, a to je 2 milijuna 628 plus, znači sve govorimo o plusu, 2 milijuna 628 tisuća na osnovne škole, to su dodatni programi, zatim 1 800 to je kulturna baština, znači 1 400 ide na muzej, ostalo ide na ovaj dug koji imamo i 400 tisuća kuna na ostatak kulturne baštine. 1 000 000 kuna ide na uređenje i rekonstrukciju sportskih objekata, zatim 650 tisuća kuna ide na socijalu, 200 tisuća kuna ide na javne radove, zatim 200 tisuća kuna ide za branitelje, to je refinanciranje zahtjevanje vezano braniteljskih zahtjeva za legalizaciju, zatim 288 tisuća kuna na vrtićima, to ste vidjeli za nove dadilje, i to je i 200 tisuća kuna protupožarno, to je cirka negdje 6 milijuna 817 tisuća kuna. Bitno je napomenuti još kod upravnog odjela za komunalno gospodarstvo, to je 2,5 miliona kuna fond i komunalac, i vezano na povećanje stavke od 540 tisuća kuna za spomenik, vezano, znate i sami da se išlo dodatne radove, obuhvate koji su bili potrebni vezano na javnu raspravu koja je bila i braniteljima koje se udovoljilo da dođe do nekih promjena koje nažalost to onda i košta. I treća stvar koja je bitna, to je promjene koje su se dogodile u upravnom odjelu za izgradnju grada i upravljanje nekretninama. Radovi u mostu Regiji nisu završeni pa se oni sele u iduću godinu. Zatim to je Esterova i dodatno još projektiranje. Prema tome to su ove najbitnije stvari vezano za rebalansiranje proračuna, a isto tako vezano na još jednu točku, to je dodatak od 8 milijuna kuna kredita, ali o tome ću kasnije. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Kolegica je Mina Kovačić, izvolite. Ernest, isto? Ernest, ne? Dobro. Dobro. Ovako, na prošloj sjednici gradskog vijeća s ove govornice vijećnici kluba HDZ-a i HSS-a jasno su izrekli svoje mišljenje o katastrofalnoj situaciji u kojoj su se našle gradske financije.
Tada smo jasno pozvali gradsku vlast da sebi i građanima prizna ozbiljnost trenutne situacije na osnovu rezultata iz 2014. godine. Nažalost, izgleda su naše riječi tada otišle u vjetar. Umjesto da se realno sagleda trenutna financijska situacija i da se u skladu s njom izvrši rebalans ovogodišnjeg proračuna, gradska vlast ponovo ide u nove dubioze. Unatoč činjenici da su u prvih 6 mjeseci podbacili prihodi na koje su se najvećim dijelom oslanjali prilikom punjenja proračuna, pad prihoda od poreza na dohodak, činjenica da nije prodano ni jedno individualno građevinsko zemljište, te samo 4 parcele u poduzetničkim zonama, rebalansom se i dalje neargumentirano povećava prihodovna strana proračuna i to za čak 14 milijuna kuna. Prihodi od poreza na dohodak će do kraja godine sigurno podbaciti u još određenom iznosu, prestankom sezonskog zapošljavanja te sigurnim iseljavanjem ljudi koji je trend već pokrenut u prvom dijelu godine. Zanimljivo je da se najveći prihod u tom rebalansu očekuje od dobiti gradskih poduzeća. Kao logičan izbor nameće se komunalac, jer se iz dobiti ovog gradskog poduzeća i ranije su se krpale proračunske rupe. Ako ste pogledali financijske pokazatelje komunalca iz 2014. godine, zanimljivo je gdje se nalazi tih 13 milijuna kuna koje grad namjerava povući, jer komunalac je 2014. godinu završio sa 4 milijuna kuna dobiti, međutim nakon podmirenja gubitaka iz ranijih razdoblja, komunalac je u gubitku. Jedini način kojim se može namiriti, znači tih 13 milijuna kuna, ostaje stvarno prodaja jednog od vrijednih dijelova biznisa komunalca. Zanima me što ako konzultanti nakon izvršenih svojih radnji koje ste rekli da su u tijeku, procijene da ovo nije dobar trenutak za prodaju biznisa i da se on ne bi trebao realizirati do kraja kalendarske godine 2015. Što onda u tom slučaju? Što se tiče prihoda od prodaje gradske imovine, planirani prihodi se povećavaju za 4,5 milijuna kuna, što znači da se ukupno očekuje prihod od 7,5 milijuna. S obzirom da u prvih 6 mjeseci ove godine, prema odgovoru koje sam dobila na svoje vijećničko pitanje, prodaja je iznosila 1,4 milijuna, nameće se pitanje otkuda toliki optimizam gradske vlasti da ćete u idućih 6 mjeseci prodati zemljište i poslovnih objekata u iznosu većem od 6 milijuna kuna. O podizanju novog kredita od 8 milijuna kuna za tekuću likvidnost mislim da uistinu nije potrebno trošiti previše riječi, jer smo i prošle godine u ovo vrijeme dizali jedan takav kredit. Sada podižemo novi, ne znamo baš gdje je kraj toga. U ovim rebalansom investicijski i razvojni aspekt proračuna uopće ne postoji, jednostavno Koprivnica i dalje ide prema dolje. Nažalost, smatramo da život na kreditima, prodaja bez plana i vizije najvrijednije gradske imovine generacijama Koprivničanaca ostavlja neizvjesnu budućnost i dugova. Tako da, definitivno mi smo protiv ovakvog rebalansa. Zahvaljujem. Sada ćemo prijeći na pitanje broj 2. Poštovana vijećnice, ja ne znam otkud vama ti podaci. Ja ne znam kad ste zadnji put gledali podatke od komunalca i kad je komunalac bio u gubitku. Molim vas, to si pogledajte, pa nemojte javno iznositi da je komunalac u gubitku. Druga stvar, prodaja zemljišta. Malo prije, da ste me slušali, onda bi se ispravili to što ste dobili napisano, da smo već prodali sada zemljišta, peto zemljište, za 1.300.000, s tim da imamo ugovor da ćemo dati popust. Ja sam malo prije govorila sa to. 4 je bilo prije prodano, sad je 5 za 1.300.000. 1.300.000 koje će biti isplaćeno. Peta stvar, kredit je otplaćen 5,5 milijuna kuna, do kraja točne valute bit će isplaćen cijeli. Znači povrat kredita koji nam daje za tekuću likvidnost. Vezano za dobiti poduzeća, treba znati nešto malo i o knjiženju.
vezano uz to, tu će se knjižiti Piškornica. Dobit koju ćemo dobiti od Piškornice. Možda će biti još i više na vašu nesreću, a na našu sreću. Grad Koprivnica ne tone, grad Koprivnica se razvija. Vi očito da živite u nekom drugom gradu. U ovom gradu ponovo dajemo stipendije. Ako ste dobro pročitali, stipendije su bile 5 i 500 tisuća kuna. Ove godine će biti 6 i 600. Znači, svi 12 mjeseci će biti stipendije. U vrtićima svoj djeci sufinanciramo vrtiće. Otvaramo dadilje. Znači, to su programi koji se rješavaju. Znači, vi ste i protiv ovog spomenika ovdje. Spomenika braniteljima. Zato jer je povećan iznos i moramo rebalansirati. Znači, vi niste za poboljšanje kvalitete sportskih naših objekata. To isto nešto košta. Sve ono što se koristi, što se troši, mora se i popravljati i održavati. Očito da treba na jedan drugi način razumjeti proračun. Meni je jasno, vi morate biti protiv, ali ovo su pokazatelji kojima se kreće naprijed i kojima se razvija. Naravno da meni je jasno da ste bili protiv proračuna, da morate i sada biti, ali ovo su pokazatelji kojima mi našim sugrađanima koliko više dajemo. Povrat poreza bit će više, će ostati našim građanima u džepovima. Sa ovom reformom koja je da je nama uzela novac, ali naši građani će imati više, oko 7 milijuna kuna u svojim džepovima za potrošnju. To se vidi. Na birou, na našem birou je manje 1000 nezaposlenih, nek je bilo prošle godine u to doba. Znači, nešto se radi. O komunalnom doprinosu neću ni govoriti. Da ste pročitali sve proračun, ja zaista znam da nije lako pročitati proračun, ovdje nemojte misliti da nekoga vrijeđam ili ne, proračun je drugačiji, na drugačiji način. Ove godine proračun ima i riznicu koja je prikazana i gdje su drugačije i konta i sve ostalo, ali svojevremeno vi ste znali doći i u grad i vama se sve pokazalo i onda vam se sve reklo što, kako i gdje se knjiži i na koji način. Tako da sve ove podatke koje sam malo prije iznijela, velim da je zaista, ne znam, u dva različita grada očito da živi. Ovako, financijske podatke od komunalca skinula sam, znači, sa servisa FINE, znači da su javno objavljeni za prošlu godinu. Apsolutno, ne, nisam rekla da je za 2014. bio minus. Nisam to rekla. Druga stvar, ne slažem se s time da smo mi sretni s činjenicom da Piškornica projekt ide dalje. To sasvim apsolutno niste u pravu. Mi smo samo protiv nerealnog planiranja proračuna. Mi jesmo za razvoj i ulaganje. Rekli ste da je 1000 nezaposlenih manje na Zavodu za zapošljavanje u Koprivnici, ali pri tome niste rekli da to nisu novo zaposleni, nego da je više od pola takvih ljudi brisano iz evidencije zbog mjera vlade. Tako da ne bi se baš složila da je sve tako ste vidjeli. Kolega Flajs, izvolite. Ja ću malo papira koristiti tako da slučajno ne baratam krivim podacima. Koliko imam vremena? 5 minuta. Samo bi apelirao na početku na gradonačelnicu. Dosta, jedno 3 puta sam osjećao nelagodu u ovom smislu. Vi nešto ne znate, pa dopušta se mogućnost da ja nešto ne znam ili neko ne zna, kolegica Emina, mislim, pustimo to. Ajmo raspravljati o činjenicama, ili netko zna, ne zna, stavimo to. Nitko od nas nije, to jest nisu svi od nas diplomirali ekonomiju pa mogu biti doma, ali su gradski vijećnici, njihovi glasači su im dali povjerenje i oni ih ovdje zastupaju. Oni će sami procijeniti jel oni znaju, ne znaju, slično. Pustimo se to. Dobro, u budućnosti. Idemo redom. Ja ću naravno neke stvari ponoviti, ali na jedan malo drugačiji način, jer ponavljanje je majka mudrosti, kažem. Planirano znači povećanje na stavkama od prodaje zemljišta 4.500.000, prodaja poslovnih objekata za svotu od 4.800.000 i ono, to je sve skupa 9.300.000, o tome se već ovdje govorilo. Ja sam već jednom, kad se u proračunu raspravljalo, kod donošenja proračuna, govorio o tome
da nije dobro da se tako snažno oslanja na planiranje prodaje zemljišta i nekretnina. Zašto? Unutar nekog proračuna ili rebalansa. Zato jer ako se to što mi planiramo, a naravno da imamo velike želje jer bi time riješili određene probleme, ne dogodi, ili barem jedan od tih segmenata se ne dogodi, onda smo u ozbiljnom problemu. A da bi taj problem riješili, jer će se to vjerojatno izvjesno u odnosu na prošlost dogoditi, onda bismo morali imati nekakav plan B i alternativu. Dakle, moje pitanje je što je alternativa? Alternative nema. Ako prodali zemljište ne budemo ili ako građevinu ne budemo prodali, onda ne znamo kaj bomo dalje. Dakle, tu je jedan problem koji iščitam. Dakle, već smo prije apelirali da nije dobro toliko se oslanjati na tu prodaju svega toga. Iako, bilo bi dobro da se to uspije, ali pitanje je hoće li se uspjeti. Moglo bi se raspravljati o tome što je to konkretno, ali dobro, to je sad moje mišljenje o tome. Sve ovo zapravo, ili puno toga se može iščitati iz obrazloženja koje je tamo napisano. U tom obrazloženju u drugom dijelu kaže da će se to dalje činiti u budućnosti ili se planira činiti u sukladno s poslovnim pregovorima koji su u tijeku. Ja sad ovdje opet apeliram, to mi upada u oči, na tu nekakvu koju sam već na početku spominjao, konspiraciju. Dakle, volio bih znati, evo kao što ste sad malo prije rekli u odgovoru, o toj nekakvoj tvrtci koja je kupila zemljište, bilo bi dobro da mi kao gradski vijećnici znamo o čemu se to pregovara. Što se to pregovara da će se prodati? Koja su to zemljišta? Koje su to zgrade u vlasništvu grada? Dakle, to bi bilo dobro. Znači, ovdje se opet stvara dojam da je sve javno, ali imamo nešto tajno. Dobro, možda se ja varam, vi me razuvjerite u tom. To je što se prvog dijela tiče. Dalje. Ono što je činjenično da se iz izmjena i dopuna proračuna može iščitati i vidljivo je, a to piše i vrlo otvoreno u obrazloženju, da će se on potrošiti za tekuću likvidnost. Vrlo je zanimljivo primijetiti tu dvije stvari. Prva je da je s jedne strane povećan proračun, a s druge strane se diže kredit od 8 milijuna kuna. To stvara jednu, prvo je svima jasno u kojem je stanju onda sam proračun, nažalost, jel? Drugo, stvara jednu konfuziju i djeluje vrlo zbunjujuće. Nameće se zaključak, je li to povećanje proračuna namijenjeno između ostalog i tome da se kredit uopće može podići? S obzirom na zaduženje grada. Ja sam svojevremeno postavljao pitanje o zaduženju grada i vi ste mi ga dali, pismeni odgovor. Dakle, grad je zadužen 32 miliona kuna. Bio tada, kada ste mi vi poslali taj pisani odgovor, plus 15 miliona kuna zaduženja koje smo učinili u rujnu prošle godine. Ali tek u ožujku sljedeće godine ide na naplatu, znači s počekom. Sa tim 15 miliona, 10 za mrtvačnicu, 5 za ovo kampus, mi smo zaduženi, dakle kao grad, 47 miliona kuna. Tvrtke 65 miliona, što je sve ukupno 97 miliona, o tome smo već jednom raspravljali. Vi tvrdite da jamstva gradskim tvrtkama ne ulaze u to zaduženje. Mi smo rekli da nismo sigurni, čak mislimo da da, ali je nebitno. Dakle, mi imamo 32 miliona kuna bez ovih 15 miliona koje čekamo u ožujku sljedeće godine. Je li tako? Prema zakonu o proračunu, članku 88, koji kaže da se jedinica lokalne samouprave može zadužiti do 20%. Do 20%, tako stoji. Ja? To znači da mi imamo od 160 miliona, ako je proračun, onda imamo pravo 32 miliona. A ako je proračun 175, kao što je sada, mislim prihodovna strana, onda se radi o 35 miliona. To znači da mi do ožujka sljedeće godine imamo okvire da dignemo taj kredit. A što će biti u ožujku? Hvala Bogu da je kratkoročni, samo nisam uspio iščitati u kojem je roku riječ. Godina dana. A to je dožujka, nije baš godina dana, manje. Jer ako se ne računa ti 15 miliona, jer tek u ožujku kreće u otplatu, ja moram priznati da se u to ne razumijem. A ako se računa, onda smo u problemu. Onda smo zaduženi više od opuštenog. Kako je to moguće, ne znam. Ok, dobro. Zanimljivo je primijetiti zaduženje za tekuću likvidnost. Evo, žurim. Zaista žurim. Tekuća likvidnost, to vam meni izgleda ovak. Ja susretnem prijatelja, on me pita kam ideš, a ja velim, gle, idem u banku da mi daju kredit jer moram si kupiti kruh i mlijeko. Ali nisam siguran hoću li ga moći dobiti. Možda hoću. Mislim da to nije dobro stanje.
Mi možemo pričati što god želimo, ali to nije dobro stanje. Govorimo o kućnom budžetu. Stvar je poprilično slična. Dalje. U obrazloženju se spominje nešto, sad smo došli na onu priču o kojem sam koju sam ja govorio kad smo donosili i raspravljali o proračunu i projekcijama 2016. i 17. i proračun za 2015. Piše vrlo lijepo i drago mi je da tako otvoreno piše da je do umanjenja od 3 milijuna kuna došlo zbog provođenja porezne reforme. Ja sam govorio tada da je porezna reforma koju provodi Vlada Republike Hrvatske, ja mislim i imam dojam da je temeljni dokument za tu reformu bio strip Alan Forda. Vi ste tvrdili da to nije istina, da ja pričam gluposti. Evo sada je to vidljivo, vi ste ovdje ovim obrazloženjem to priznali. Dakle, proračun ima manjak od 3 milijuna zbog poreznih reforma. Koje je provodila Vlada Republike Hrvatske? Neke jedinice lokalne samouprave su to htjele priznati, neke nisu, znamo zašto nisu, iz političkih razloga, jer zna se tko je na čelu Vlade Republike Hrvatske. Ali dobro, pustimo to. Meni se samo čini da se tu radilo o nerezultatu. Mogu još ili kraj? Gotovo? A dobro, ja ću se. Kolega Ernest. Evo, ja ću onda nastaviti na tragu kolege. Poštovani kolege vijećnici, evo pred nama je prvi rebalans ove godine. Znači, mi u klubu vijećnika smatramo da će biti još minimalno barem jedan. U uvodnom dijelu su kolegica Emina i kolega Miljenko rekli nekoliko stvari na koje na kraju krajeva mi kao oporba upozoravamo već niz godina i dopustite da i mi imamo svoje pravo nešto obrazložiti na onaj način kako mi to vidimo, ali isto tako i s ove govornice građanima grada Koprivnice prvenstveno objasnimo, obrazložimo zašto i zbog čega se mi ne slažemo sa ovim rebalansom. Kad gledamo taj rebalans, slažem se da ima tu određeni povećanja na određenim stavkama, ali isto tako nama koji smo već evo više mandata u tom gradskom vijeću jednostavno izgleda da to sve liči na nekakvo pretakanje iz šupljeg u prazno. Možda to bezobrazno i zločesto zvuči, ali nažalost je tako. Ali opet ću reći na početku jednu stvar, a to je da koliko god mi gledali i vi sa svoje strane i mi sa svoje strane, sva ta zaduženja u gradu Koprivnici, vezana da li su na gradske firme, da li su na jamstva, da li su gradski krediti, su priča koja se vrti do tamo neke 2027. godine, ako se ne varam. I vidim da opet planirate kratkoročno zaduženje u svoti od 8 milijuna kuna. I onda tu koristite one vaše prekrasne izraze koje pola vjerojatno građana grada Koprivnice kao i mi ako se ne raspitamo ne kuži, a to je tekuća likvidnost i premošćivanje jaza. Zbog različite dinamike priljeva sredstava i dospijeća, i to vam jasno govori upravo ono što je rekao kolega Flajs, da je jedno ono što bi mi željeli, a jedno je ono što ćemo mi kroz tekuću godinu ostvariti. Prvo treba reći građanima grada Koprivnice da povećavate proračun kroz ovaj rebalans i to ako treba ponoviti, ponovit ćemo 100 puta iz jednog razloga da bi se mogli dodatno zadužiti i zato što mi danas u Koprivnici nemamo komocije i nemamo onoliko novca koliko na kraju krajeva ne samo da bi željeli, nego onoliko novca koliko nam treba za pokrivanje naših potreba. Jedino što je realno kroz ovaj rebalans u budućnosti je, nažalost, deficit. Ali tu vas moram upozoriti, kao što i to radimo vrlo često s govornice, da nemojte zaboraviti da ovdje trošite novac koji nemate i trošite novac građana grada Koprivnice. Isto tako ću reći da je ovdje negdje polovica vašeg mandata koji je obilježila upravo ta tekuća likvidnost,
i premošćivanje jaza i doveli ste ovaj grad i građane grada Koprivnice da žive od danas do sutra. I ovdje ću otvoreno reći da te protekle dvije godine vašeg mandata možemo slobodno nazvati dani revolving kredita, jer se vrlo rijetko dešava da mi na sjednici gradskog vijeća nemamo dizanje nekakvog kredita. Možda će malo bezobrazno zvučati, ali moram reći da odgovorno tvrdim da se najgora vlast do sada u povijesti grada Koprivnice, o čemu ne moram svjedočiti i govoriti ja kao gradski vijećnik, nego govore vaša zaduženja, i da smo opet u situaciji da idete u jedno dodatno zaduženje na koje smo upozoravali, i to ne mogu točno tvrditi, ali mogu reći da opet dižete jedan kredit s kojim ćete otplatiti ovaj stari i tako ćemo to ići u nepovrat, vrtit se i pokušavati čekati neka bolja vremena. I možda malo da završim sarkastično, a to je da sva ta zaduženja koja se događaju, a posebice u posljednjih godinu i pol dana vaše vlasti, podsjećaju na ono što je trenutno aktualno, a to je grčki scenarij. E sad moram se i našaliti i reći da postavlja se pitanje da li je netko od vas možda rodom iz Grčke, ili stvarno moram postaviti pitanje da li ne znate naći neki drugi bolji ili kvalitetni model za rješavanje ovih dubioza koje danas imamo. Osim što se naravno nadate nekom boljem sutra. I na kraju ću ostvrditi, kao što sam i rekao, da je Koprivnica danas dužna ko Grčka, a ovaj rebalans ne nudi ništa konkretno, osim daljnjeg popisa želja, preživljavanja od danas do sutra i sve većih zaduženja, ali budemo ovdje iskreni, recimo isključivo dugoročno na štetu građana grada Koprivnice, i kao klub vijećnika nećemo podržati takav prijedlog rebalansa. Hvala. Zahvaljujem. Vrijeme je isteklo. Kolega Flajs, je replika bila. Ne, ono nije prvo. Replika kolegi Forija. Da, da. Dakle, kolega Forija, može se iti kako iščitati zbog čega je ovoga takvo stanje u proračunu. Prva stvar je zato jer se ne zadržavaju radna mjesta i nema otvaranja novih. I tu je ključ problema. Znači, možda se neka aktivnost poduzima, kako se to govori, ali ovaj minus od 3 milijuna kuna je pokazatelj da to očigledno nije dovoljno. I druga stvar, moramo spomenuti, to svi prešućuju, otpuštanje u Podravci. Jesu li oni iz ovih ili onih razloga poduzeti, to je jedna druga priča, ali činjenica da je to isto također nešto što označava situaciju da nedostaje plaća, nedostaje porez od dohotka, pa onda imamo opet dubiozu u gradskom proračunu. Još jedna stvar koja bi me interesirala, samo ću usput pomenuti, 13 milijuna dobit u obrazloženju se vidi od prihoda od trgovačkih društava. Interesiralo bi me koja su to trgovačka društva. Dobro, zahvaljujem. Ne možemo odgovoriti za Podravku kad ne imaš. Kolega Suvalj, rasprava. Srca vas sve pozdravljam. Obzirom da su Miljenko i Ernest manje više rekli ono što je moje neko promišljanje, ja bi to neću duljiti niti analizirati to sve, nego stvar po meni vrlo jednostavna. Što sam rekao jutro se na odboru, jedno je planirano, jedno je moguće. Očito je krivo isplanirano kad se opet diže krediti. Krenut ću od najmanje instanca, to je obiteljska situacija. Ako sam ja prije godinu dana mogao nešto, ako su prihodi smanjeni, ako su troškovi života poskupjeli, znači ove godine to moramo skratiti. Teška srca, ali moram reći da mislim da ste krivo odradili proračun i da ovo dizanje kredita je upravo ono vatrogasna mjera, aha, idemo dignuti kredit, pa opet nešto zatvoriti i tako dalje. A i ovo što se spominje, kolegica Emina je spomenula na početku, smo spominjali ta prodaju nekih stvari. Ja mislim da se obmanjuje javnost, gospodine Jakšiću, dok ste pričali, neki lider. Stvar je vrlo jednostavna. Ja mislim, vi to znate bolje nego ja, samo vi ćete to zašušuriti, zakukuljiti u mnogo finih rečenica. Stvar je ova, da se proda KC distribucija, jer smo mali, većima,
dobit ćemo za to novac i više nikakvi mi nećemo biti lider, bit ćemo sami lideri u prodaji, da ćemo biti možda prvi koji ćemo prodati. A plin i tako ne određuje kad se komunalac, nego to je na državnoj razini, ne znam kako se zove ova tvrtka koja to određuje. Uglavnom je znači prodaja jednog dijela nekome jačem koji će distribuirati i kraj priče. Tako da to nema sad neke, mi ćemo biti lider, nećemo ništa dobiti, ostavimo što ćemo dobiti. Taj određeni novac koji će biti prodat, ono što ste vi rekli, ja se slažem s vama, da je TDR prije poslao sam cigaretama, sad ima 100 druge stvari, znači prepozno i u nečemu drugom, vjerujem da će Koprivnica biti dovoljno pametno prepoznat, da li je to dobro ili ne, ali to još nije niti na ovoj sjednici, o tome će vjerojatno biti u 10. i 11. mjesecu govore, ako se ne varam. Evo, toliko. I u HRAST definitivno neće podržati ovaj rebalans proračuna. Ima još zainteresiranih? Kaj imaš? Kolega Ernest, replika. Evo, ja ću biti vrlo kratak, možda da budem koncizniji od kolege Suvalja kad govorimo o plinskom biznisu i kad govorimo o velikim igračima. Onda moramo tu biti iskreni i reći da kada nešto prodamo, da to onda više nikada nemamo. I kada to prodamo, onda nismo nigdje nikakav lider nikome, nek smo se izgubili po putu, a taj ko je to kupil, onda bude određivao cijene i sve ostalo u gradu Koprivnici za ono što su izgradili naši građani. Hvala. Dobro. Rasprava, kolega Tetec. Evo, ja bih se isto uključio ovu raspravu oko ovog rebalansa proračuna na možda malo drugačiji način. Ja ću govoriti ono što ja mislim, kakav ja dojam imam i kako ovo što smo dobili na papiru meni izgleda. Krenut ću od onoga što smo govorili kad smo donosili proračun i kad smo upozoravali na to da smatramo da nije realan, da je megalomanski i da ćemo sigurno imati u toku ove godine određene rebalanse da to se posloži. Osobno ću reći svoje mišljenje, a to je da je ovo puno bolje nego što sam očekivao. Evo. Očekivao sam puno goru situaciju s obzirom da smo znali da će se uvesti nove porezne izračuni za i znali smo da će to grad na razini godine koštati između 6 i 7 miliona kuna. Znali smo da moramo vratiti revolving od 7 miliona kuna. Upalo nam je 1,5 milijuna tužba za muzej. I kad to sve zbrojim, očekivao sam, moram priznati, još i lošije. Čitajući ovaj rebalans proračuna, raduje me to što su se izdvojila dodatna sredstva za socijalne potrebe. Izdvojilo se za sportske udruge, ne znam kaj je tu točno u pitanju, ali pretpostavljam da su troškovi najma dvorana i ne znam čega sve. Malo me smeta što su neke stavke, ako gledamo indekse, ogromni, po 200-300%, znači da je to loše planirano ili ne znam šta se dogodilo. To su troškovi za energiju, grijanja, ne znam šta je navedeno točno, ali su indeksi ogromni, po 200-300%. A ono što nas naravno ljuti je kredit od 8 miliona kuna koje opet dižemo. Da li se moglo izbjeći da se opet ne zadužujemo dodatno sa novim revolving kreditom ili nije, nisam siguran s obzirom na ove okolnosti o kojima sam govorio, ali u svakom slučaju smatram da ne možemo dugoročno živjeti na taj način, znači isto što su i kolege govorile, ne možemo svake godine dizati kredit, revolving još milion više pa da nam još malo i ostane, jer to vam je koji na kreditnu karticu privatnu ide dokle ide, a dok stane onda više ne ide. A ja mislim da više ne ide i da ćemo ozbiljno u budućnosti, to jest vi, ne mi, vi ćete morati do kraja mandata ozbiljno vidjeti načine gdje ćete smanjiti prije svega znači rashode i troškove, a da se ne ide u nova zaduženja. Mi ćemo podržati, ja u stvari ću podržati ovaj rebalans, jer smatram da je on
u okvirima svega ovoga što sam rekao, poprilično dobro još i izgleda na kraju, kako se moglo dogoditi s obzirom na okolnosti koje su nas u ovoj godini čekale i kakva su predviđanja bila. Zahvaljujem. Kolega Kavgić, rasprava. Pa evo, ja bih isto na tragu svog kolege Darka Teteca govorio da je ovaj proračun ipak, ako je povećan, povećan je u interesu građana Koprivnice. Mnogi od njih će lakše i bolje funkcionirati, živjeti i tako dalje. Pogotovo ova je socijalna skupina, udruge i druge ove zajednice građana. Ono što je problem, to je problem, naravno, dizanje kredita. Svi smo znali da će 2015. godina za grad Koprivnicu biti teška, da je medijsko sveučilište, odnosno sveučilište Sjever, pojelo dosta toga novca, da se treba od nekud namiriti. Meni će isto biti drago ako taj plin, ako se dobije dobra cijena za taj plinski biznis, jer činjenica je da u globalizaciji kapitala veliki jedu male, neki poduzetnici imaju ekskluzivne ugovore sa dobavljačima plina iz drugih dijelova Europe i svijeta. Mislim da komunalac u toj kao mali igrač neće uspjeti i da će građani Koprivnice, ako budemo bili toliko ograničeni, konzervativni, ne budemo gledali u nekakvu perspektivu budućnosti, teže plaćati od drugih koji će imati možda povoljniju cijenu. Ne znam, čuo sam da je prvo plinarsko društvo ima ekskluzivni ugovor sa Gazpromom. Nikome ne može uvjeriti da komunalac može jednako tako parirati sa prvim plinarskim društvom. Pa dobro, ja nisam ja nisam, ima ova pločica nisam, plava za repliku pa se može replicirati. Nisam ekspert u tom, ja govorim kao vijećnik, ne govorim kao plinski stručnjak. Vjerojatno to ima i neke svoje druge konotacije. Možemo prodati nešto, a nešto je zadržati. Ne? Ali mi ćemo odlučiti na kraju krajeva svemu tome. Lako je biti dobar gospodar kad imaš u kasi puno novaca i kad možeš raspolagati s tim novcima, pa ako nešto se i pogreši, nikom ništa. Ali sad ova teška vremena, ja sam uvijek govorio da treba svaku kunu dva puta okrenuti prije nego što se potroši. Ali proračun je takav kakav je, on ne može biti bolji zbog okolnosti koje trenutno su na snazi u gradu Koprivnici. Ne? I zato mislim da kad se god okrenemo prema socijali, prema djeci, prema udrugama, da je to dobra stvar. Evo, hvala lijepo. Zahvaljujem. Replika je kolegica Karolina. I ti? Replika? Dobro. Kolega Listjak. Replika kolegi Kavgiću. Ne mogu se složiti s vama da će podizanje novog kredita biti dobro za građane ovog grada. To je isto kao da ja kažem da će za moju obitelj biti bolje da sad kupim BMW, jer ćemo komotnije i ljepše stići do mora, ali samo možda jednu godinu, a ne sve ostale sa nekim skromnim automobilom. Znači, to definitivno ne može biti bolje za nas. Zahvaljujem. Kolega Lisak, replika. Evo, dobar dan svima. Ispričavam se što sam danas malo zakasnio, ali kolega Kavgić me je potaknuo da mu se svima zajedno vratim. Činjenica, vi svi koji ste sudjelovali izradi ovog rebalansa imate nešto za reći. A takve bedastoće nisam već dugo čuo. Iskreno velim. Mi nismo sudjelovali kao oporba u izradi rebalansa, jer nas niko ništa nije ni pitao. Bilo bi mi drago da jesam sudjelovao i mogao bi danas konstruktivnije raspravljati o tom rebalansu. Pa neću reći ništa o tom rebalansu, nego ću reći kad ćemo podizati ove naše te plastične pločice. Mislim da o tom rebalansu to sasvim dovoljno reći.
vidjet ćemo onaj drugi, vidjet ćemo i završni račun. Ja. Razlozi zašto je ovaj rebalans ovakav, svima su nam manje više poznati, pa čak i novinarima koji su danas prisutni i ostali mediji. I ne treba tu puno priče. Ako treba nekome nešto objasniti, može poslije na pauzi, ja ću mu osobno objasniti o čemu se radi, jer ovako nema smisla, jer svi sve znamo. Ja. Ali hoću reći jednu drugu stvar. Dizanje kredita za građane Koprivnice uopće nije lijepa stvar. Pogotovo kad se malo bolje zagrebe u proračun, vidi se na što će se potrošiti. Ali nije ovo ni za prvi ni zadnji kredit koji smo uludo potrošili i od kojega nemamo dodanu vrijednost. Ispada da cijela Koprivnica gori i da samo gasimo požare. Idemo nešto posaditi, nešto raste. Zahvaljujem. Nemamo ispravak krivog navoda. Ima replika. Ali ne može. Odgovor na repliku daje onaj, znači kolega Siniša može dati odgovor na repliku. A ne ti. Htio bih replicirati kolegu Plajcu, najprije nije mi ništa... Odgovor na repliku. Da. On je tebi dao repliku. Znači niste u svojoj izjavi ništa, koje su to moje bedastoće koje sam ja rekao. Volio bih da znam koje su to bedastoće. Ja sam govorio u ime branitelja koji će prilikom legalizacije... Lisak, kolega. Dobro. Shvatili smo. U ime branitelja, u ime... ljudi koji imaju potrebu za socijalnom nadogradnjom i tako dalje. Ne znam u čemu sam ja to, što sam ja to rekao, što je vas tako zapanjalo. Hvala. Ne, gotovo. Ne, on je dao odgovor na repliku. Gotovo, pa ne ide to u beskonačnost. Pa to budete na pauzi raspraviti. Ti se nisi javio za raspravu, možeš se javiti sad za raspravu. Možeš, jer nisi se javio za raspravu. On nije raspravljao. Ko? Ne, on je samo... Evo, izvoli. Može. Evo, imaš 5 minuta za raspravu i to je tvoje pravo. Dobro. Ja se ispričavam, ali ja sam u uvodu rekao da svi sve manje više znamo, jel? I da ne treba sad bojati ono što je pobojano, osvjetljavati ono što je svjetlo i tako dalje. Molim vas, kolega Kavlić, nemojte se pokrivati s braniteljima kad odgovarate na bilo što sam ja rekao. Niti sa našom socijalom, jer ako za to trebamo dizati kredite, za branitelje, i za socijalu, onda ne znam što ova gradska vlast radi. Čekaj, rasprava je bila vrlo kratka, imam se 5 minuta. Dobro, replika kolega Tetec. Na raspravu kolege Lisak. Ja moram... kolegi Lisjaku reći prije svega da mora dobro slušati kaj se govori, ali da onda daje kritiku i da nas stavlja ono u usta što nismo rekli. Dakle, niti ja, niti kolega nismo rekli ni u jednom trenutku da je dobro dizanje kredita, kako vi to imputirate, a druga stvar, izlazite s netočnim i neprovjerenim navodima. Morate provjeriti prije nego nešto kažete za ovom govornicom. Dakle, kad ste rekli da smo mi sudjelovali u izradi ovog rebalansa, mi nismo sudjelovali u ovoj izradi. Dakle, netočno je da jedino vi niste sudjelovali. Nismo ni mi sudjelovali. Znači, morate nas prvo pitati da li smo sudjelovali, pa da nas onda ovdje javno velite da smo mi sudjelovali. Ne, ti si raspravljao. Zahvaljujem. U buduće provjerite prije nego neke velike. Odgovor na repliku, kolega Lisak. Jesi čovječe, pa nema. Nema izmišljati.
Ma jasno, pa je samo rekao. Viš kad se obraćamo kao kolege, kolege, ali ja neću sad ovoga, Darko, na tebe, jer mi smo prejaki kolege, ali ja jako dobro slušam. Ja sam jako dobro slušao pohvale za ovaj proračun i za ovaj kredit koji se diže, koji će popuniti neke stvari. Nisam ja glup, a Boga mi nisam ni glup. Znači, čuo sam dobro, slušao sam dobro. I sve odgovore koje sam dao idu u svrhu, ispričavam se, ali nisam čuo u vašem iznošenju prethodnom da niste ili jeste sudjelovali u izradi proračuna i zahvaljujem na toj informaciji, jer ovako kako vi izjavljujete neke činjenice, meni ispada ko da jeste sudjelovali. Hvala. Zahvaljujem. Ima još zainteresiran za raspravu? Kolegica Sandra Sinjeri. Odgovore treba da... Ponekad mislim da mi stvarno doista svi skupa ne živimo u istom gradu, jer oporba priča da je grad katastrofičan, mi